Lijepo vas sve pozdravljam u ime Društva povjesničara umjetnosti. S nama su danas Tea Gudek-Schneider i Danijel Tomičić. Nazvali smo ovaj razgovor perspektive povjesničara umjetnosti u realnom sektoru. Studirali smo povijest umjetnosti, možemo reći da je to studiranje s kojim smo stekli nekakva široko obrazovanje i proširili su nam se horizonti. I to je činjenica. S druge strane, zapošljavanje povjesničara umjetnosti je uglavnom u javnom sektoru. To je ili obrazovanje, ili muzejska djelatnost, ili zaštita spomenika. Za razliku od tog javnog sektora postoji taj realni sektor, a zbog toga su s nama i naši kolege povjesničari umjetnosti koji upravo jesu, ne samo da radite u realnom sektoru, već i sami plaćate svoje doprinose, zapravo ste pokrenuli svoje poslove. Tea, ti si studirala povijest umjetnosti u dodiplomski studij u Rijeci i nakon toga si diplomski studij završila na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Tako je, da. Znači, tih u biti prve 3 godine na prediplomskom sam bila u Rijeci gdje sam studirala povijest umjetnosti i povijest. I onda sam došla u Zagreb na diplomski gdje sam studirala samo jednu predmetnu povijest umjetnosti. I pokrenula si, tu ja imam zapisano, završila si 2012. I sad zapravo imaš svoj posao i baviš se kulturnim turizmom. Tako je. Što je to? U biti, ja sam nekako po završetku studija išla onim utabornim putom. Završila sam pripravnički u muzeju i nekako sam mislila cijelo vrijeme će to biti nekakav moj put. Postati kustos, baviti se, zanima me jako srednji vijek i to je bio nekakva moja putanja. Međutim, nekako u to vrijeme, pred kraj tog mog pripravničkog, sam baš ovdje u Društvu povjesničara umjetnosti bila na jednom predavanju koje je bilo posvećeno kulturnom turizmu. I tu sam se prvi put susrela sa tim pojmom kulturnog turizma i počela se više interesirati zapravo za taj dio naše struke. I počela sam puno više čitati o tome, nekako neke manje projekte raditi. Također sam već na fakultetu imala svoj blog o srednjem vijeku, tako da se tu dotaknula tog recimo spoja informatike i povijesti umjetnosti. I cijelo to vrijeme sam nekako bila svjesna da to što bi ja htjela raditi je nemoguće raditi unutar muzeja ili nekakve obrazovne institucije. I bilo mi je jasno da ću biti, ako želim raditi to što sam ja osmislila, taj svoj idealni posao vezan za kulturni turizam, promidžbu umjetnosti, da trebam krenuti nekim drugim smjerom. I tako sam biti 2016. otvorila svoju firmu i počela se baš baviti time, znači promocijom kulturnog turizma, muzeja umjetnosti i unutar toga se bavimo različitim aktivnostima. Vidim tu da si zapravo dobila i neke nagrade, radila si neki edukativni suvenir, možeš nam reći nešto o tome? Pa u biti unutar samo Culture Turista svoje firme se na razne načine bavim tom promocijom umjetnosti i interpretacijom kulturne baštine. Glavni dio je u biti vođenje web stranice na kojoj pišemo nekakvim zanimljivim primjerima muzeja, kulturnih ruta ili primjera kulturnog turizma po Europi. Međutim, unutar suradnje sa različitim ili turističkim zajednicama ili muzejima, došlo do te nekakve ideje da se napravi i edukativni suvenir za njih. I počela sam to raditi za različite gradove, recimo postoji set razglednica koje se mogu bojati o Rembrandtu u Amsterdamu, o arhitekturi Londona, međutim prošle godine sam napravila najveći set tih razglednica u suradnji sa Transromanikom, a to je jedna kulturna ruta Vijeća Europe i oni su u biti htjeli pokazati te njihove lokalitete koje se nalaze u 9 različitih europskih država i na neki način ih približiti možda ne samo djeci nego i odraslim posjetiteljima i tako smo u biti došli na tu ideju da napravimo taj jedan edukativni suvenir. I to je bilo prepoznato i od agencije Traverse u Londonu smo dobili nagradu za inovaciju za taj projekt. Ovo sad zapravo radiš u Hrvatskoj, ali zapravo su tvoji klijenti
nisu iz Hrvatske, ili? Većinom su izvana. U biti kod mene je situacija dosta specifična jer sam u biti, ja otvorila svoju firmu dok sam živjela u Nizozemskoj i bilo je nekako logično da su mi prvi klijenti bili iz Nizozemske, Belgije, Velike Britanije, tih nekakvih susjednih zemalja. Međutim, kada sam se vratila u Hrvatsku prije 1.5 godina sam počela naravno i sa hrvatskim muzejima i klijentima više surađivati, tako da sada, gledala sam recimo prošlu godinu i otprilike 1/4 ne samo projekata, nego recimo stvaranog prihoda iz Hrvatske, dok su 3/4 iz inozemstva. Međutim, da, još uvijek ovi veći projekti su nekako vezani uz europske naručitelje, znači Europa je nekako moja ciljana nekakva geografska nekako tržište. Daniel, ti si malo ranije diplomirao povijest umjetnosti po ovom starom sustavu kao i ja. I nakon diplome povijesti umjetnosti i povijesti osnovao si svoju marketinšku agenciju Scuderia. A znamo te sada jer si pokrenuo 2 prilično važna festivala u vizualnoj kulturi, a to je Zagreb Design Week i Art Zagreb. Pa da, dakle, još na fakultetu sam radio neke studentske poslove, recimo u muzeju kao vodič, kao čuvar, pa sam onda upoznao taj posao, kako izgleda u muzeju. I onda u principu sam nekako sam izgradio svoj put na način da sam pokušao iskombinirati posao gdje bi se bavio s područjem koji sam studirao, dakle dao sam neko u okvirima povijesti umjetnosti, a opet da mogu i živjeti od toga. Nije me interesirao recimo posao u školi, u muzeju recimo jako teško dobiti posao, nisam išao ni u tom smjeru. I onda sam nekako otišao u taj smjer marketinga, u principu uvijek me zanimao dizajn, pa sam započeo sa jednom konferencijom o dizajnu automobila, jer unutar samog dizajna to je polje koje me najviše zanimalo, pa sam i pisao za niz časopisa o dizajnu automobila, poputovao na evente, specijaliziran na tu temu, upoznavao ljude i onda sam jednostavno odlučio to napraviti u Zagrebu. I to je bilo 2009. Autor konferencije o dizajnu automobila. Okupilo se 10 dizajnera iz bivše Jugoslavije i bila ideja dati klincima kontakt sa ljudima koji su ostvarili njihove snove i pokazati da se uz upornost i rad može ostvariti i nešto što zvuči nevjerojatno kao što je postati dizajner automobila, pogotovo iz ovih zemalja koje ni nemaju industriju, ni nemaju obrazovanje na tom području i tako. I tako taj autor išao niz godina, ali kako je to jedno nišno područje, normalno ne može se od toga živjeti. A svidjela mi se ta ideja organiziranja evenata i onda smo započeli organizirati jednu B2B platformu za produkt dizajn, pa onda jedan tur za starodobnike, tako uvijek u tim okvirima dizajna automobila i proširili smo se onda općenito na dizajn sa Zagreb Design Weekom, gdje obuhvaćamo sve sfere dizajna. Ove godine će biti 9. izdanje i stvarno sam sretan kako je to sve skupa naraslo sa vremenom. Dakle, sad je to najveći festival, najveće događanje za dizajn u Hrvatskoj i ove godine će biti i naš drugi projekt koji nam je jako bitan, to je Art Zagreb, to je samo umjetnina, 5. izdanje ove godine. Vjerujem da će sa vremenom isto tako narastao Zagreb Design Week, ali u principu to je sad kao osnovni projekt s kojima se bavimo cijele godine, jer ima dovoljno posla za cijelu godinu. Mi smo prošle godine i Društvo povjesničara umjetnosti sudjelovalo i našim kolegicama smo omogućili nekakav realno iskustvo pripremanja izložbe i to je zapravo bilo zanimljivo iskustvo i nadam se da ćemo to ponoviti ove godine, iako je Zagreb, kao što znate, kako je ranjen u potresu i dalje se nismo riješili takve probleme, ali mijenjati vjerojatno lokaciju, ali očekujemo da to u 9. mjesecu. Da, u 9. mjesecu opet organiziramo oba festivala, tražimo novu lokaciju. Zagreb Design Week inače u Laubi bio 4 godine, sada
sljedeće 4 u Tehničkom muzeju Nikola Tesla, hala 5, gdje je onda i Art Zagreb započeo, a evo sad nakon 4 godine u Tehničkom muzeju idemo dalje. Koja ili ima publike u Hrvatskoj? Sad je to već dugi niz godina što to radite. Da li postoji u Hrvatskoj publika za to? Mislim, ako ste već toliko par godina izgurali, onda ćete vjerojatno i dalje. Jer zna se dogoditi u Hrvatskoj da se pokrenu neki projekti, ali jer zahtijevaju puno energije i puno ulaganja i puno financija. Kako to uspijevate na kraju? Pa, to je jedan od velikih problema da se uvijek započinje ispočetka. Svaka godina, iako nam je sada već 9. da Zagreb Dizajn Week radimo, praktički započinjemo od početka. Teško je imati nekakve dugoročne ugovore, bilo za prostor, bilo za sponzorstva, bilo za izlaganje, za bilo šta, za razliku od toga kako to funkcionira u svijetu. I stvarno svake godine se resetira kad nam završi event, demontaža, reset i započinjemo od nule, od početka. Ono što nas nosi i gura dalje upravo ta publika koju imamo i koja je super odreagirala na taj sadržaj koji opet naši partneri rade. Dakle, surađujemo sa brojnim fakultetima koji u programu imaju dizajn sa školama, recimo sa Špudom iz Zagreba, studij dizajna, grafički fakultet, TTF i svi ostali, da ih ne nabrajam. Izlažemo studentske radove i njima je to jako interesantno kao iskustvo studentima, iskustvo i pripremanja izložbe i pripremanja projekata za izložbe. Imamo projekt države partner gdje surađujemo sa veleposlanstvima. Sad je već 5. godina, čini mi se, da imamo tu suradnju. Dakle, predstavljamo dizajn neke države. Bila je, na primjer, Nizozemska lani, prije toga Češka, Poljska, Austrija i tako dalje. Dakle, imamo raznovrstan sadržaj, osim izložbi i predavanja, panele, filmske projekcije, imamo partije, to je isto bitno za publiku. I mi mislim da napravimo taj jedan pop-up event koji je interesantan miks za široku publiku. A onda ako imamo publiku, onda imamo i izlagača i onda imamo i sponzore, naravno. A tu je uvijek i podrška grada Zagreba, turističke zajednice i Ministarstva kulture za Art Zagreb. Ali dobro, moramo imati jasno da je zapravo se financirate iz tog, samo se financirate, odnosno... Dakle, nije da se ti festivali financiraju iz javnog budžeta. Najveći dio je tržišno ostvaren. Jedan manji dio je iz javnog financiranja. A koliko je teško bilo pokrenuti posao? Stvarno od početka. U Hrvatskoj radila si i u Nizozemskoj? Da. U biti meni je teško reći kad sam ga točno pokrenula, jer nekako nije to baš bilo onaj dan kad sam otišla i otvorila firmu. Nego mislim da se ta ideja u biti javljala još tijekom fakulteta i onda dok sam nekako radila na tom stalnom poslu, sam ih sa strane jako puno učila o tome kako recimo o samom kulturnom turizmu, o tome kako o poduzetništvu, o biznisu, o engleski vježbala, pisanje i slično. Tako da bi rekla da biti, kada čovjek napravi nekakvu dobru pripremu i dobru bazu, da je onda puno lakše krenuti u to. I ja sam u biti pokrenula ga u Nizozemskoj 2016. i u principu, budući da sam se dobro pripremila, već sam nekako dogovorila nekoliko suradnji i znala sam da od 1. mjeseca već imam sigurne prihode i mogu ući u tu priču. Tako da mi je zbog toga recimo bilo jednostavnije, zbog to neke dobre pripreme. Mada opet čini mi se da isto uvijek pričamo o tom početku koji je težak. Meni se nekako čini da što se tiče samog poslovanja da uvijek ide ovako nekako situacija gore-dolje i ima nekog perioda kada sve nekako jako dobro funkcionira, projekti dolaze, nekakve lijepe suradnje, a onda dođe korona pa sve to nekako malo ode u krivom smjeru. Tako da bih rekla da to je jedan dugački proces na koji čovjek treba biti nekako dobro pripremljen. U smislu da ima znanja, da ima nekakvu ušteđevinu, nekakve resurse, isplanirane projekte i da onda zna da će moći poslovati. Jel bi to radila opet? Da li bi opet krenula to? Da, bez daljnjeg. I to je baš nekako, ja mislim da je to baš moj životni izbor koji nekako meni jako odgovara. Mislim da nije za svakog i da može biti nekad jako stresno, ali opet kada ljudi imaju puno energije u sebi, onda mislim da je možda odgovara
pristup poslu i takav način rada i zato bi ja ponovno to odabrala. I nekako se vidim u tome, pa rekla bi zauvijek. Odlično. Koliko ima u Hrvatskoj ponude tog kulturnog turizma? Mislim, turisti više ne idu samo na plažu. Koliko povijest umjetnosti i stručnjaci u povijesti umjetnosti mogu dobro interpretirati tu baštinu. Nekad se zna dogoditi da zapravo se banaliziraju neke i onda se mi kao čudimo da kako su došle te priče. Koliko ima stvarno taj povjesničar umjetnosti sa tim svojim iskustvom ili znanjem koji si stekla. Koliko možeš to... Koliko ima publike koliko ima turista koji su zainteresirani za to? Pa ja bih rekla sigurno jako puno i kulturni turizam je nekakva budućnost turizma. Znači sva istraživanja pokazuju samo da kulturni turizam raste. Tako da negdje tamo možda od ranih 2000-ih kada se internet razvio i kada su te sve informacije postale dostupne, su ljudi počeli putovati individualno i pogotovo turisti koji su dobro obrazovani, koje zanima kultura, normalno da idu ciljano onda posjetiti neka mjesta upravo zbog njihove kulture. Mislim da je to nekako kod nas u Hrvatskoj pričamo o tome da ne želimo prodavati samo sunce i more, nego nešto više. Ali mi se upravo čini da u posljednjih nekoliko godina se jako puno radi baš na dobrim projektima kojima se onda prezentira ta baština. Recimo, ovako mi na prvo pada kulturna ruta Frankopana u Primorsko-goranskoj županiji, onda isto u gradu Krku, odnosno na otoku Krku postoji jedna ruta koja slijedi onu povijesnu rutu u Santiago de Compostelu. Ima jako puno tih nekih novih interpretacijskih centara i naravno tu može biti nekih problema sa strane struke, da se možda nešto nije baš najbolje interpretiralo ili da se banaliziralo, ali opet mislim da može biti i drugi problem kada struka se previše drži upravo struke i kada se objašnjavaju neke činjenice rječnikom koji neće biti nikom razumljiv osim jednom povjesničaru umjetnosti. Tako da mislim da je dobro napraviti nekakvu upravo kombinaciju tog dobre baze u povijesti umjetnosti, dobrog interpretatora i onda osobe koja će to pripremiti upravo za turističku ponudu. Tako da definitivno idemo, ja bih rekla, u dobrom smjeru. Daniel, imamo nešto, neko pitanje za tebe. Koliko je stvarno publika, rekao si da je u Hrvatskoj zainteresirana u Zagrebu, da li su zainteresirani stranci u drugim zemljama koje imaju puno veći standard, su takvi festivali uobičajeni. Koliko je to u Hrvatskoj ima publike? Pa u principu ti festivali su izrasli iz mog osobnog interesa. Dakle, to nije sigurno najisplativije područje kako čovjek organizira evente. Možda, ne znam, je sport ili možda čak turizam u nekakvom drugom obliku. Tipa jedna ultra kao festival, sigurno puno isplativiji projekt od ovog što mi radimo. Ali uvijek je nekakav kompromis. Ovo u principu što si ti rekla da to je nekakav naš osobni odabir. Kako ćemo voditi svoj profesionalni život, nastavljamo nekakve svoje interese. Dakle, to što smo studirali, očito nas interesira i dalje u životu, želimo se s time baviti, recimo da bi želi raditi vjenčanja, to mi nije interesantno. To je eventi, ali mi nije interesantno. Tako da, u principu publike ima toliko koliko ima. Za dizajn automobila stvarno nije bilo dovoljno da se to održi. Za dizajn općenito ima. Nekako odgovarajući moment kad čovjek pogleda, sve više je medija koji se bave sa dizajnom. Mislim, nema ih jako puno, ali ima, recimo, onatrag 5 ili 10 godina je narastao broj medija koji se bave sa dizajnom ili nekakvim općim medijima o kojima se piše o dizajnu ili broj studija dizajna u raznim oblicima, na raznim nivoima, pristupima, specijalizacijama, ali sve više, sve je veća tema. A dizajn ima tu sreću i nesreću da je i marketinški alat, tako da riječ dizajn je stalno u opticaju, tipa dizajnerske cipele, dizajnerski namještaj, što je naravno krivo, jer je sve dizajnirano oko nas, a ne samo artikli za kojih stoji neki poznati dizajner, ali to doprinosi prepoznatljivosti teme. A to je najbitnije u onoj osnovnoj komunikaciji, kad se kaže festival dizajna, ljudi znaju što je to dizajn. Ako je festival, ne znam, hagiografije, niko neće znati šta je to. Naprimjer. A za umjetnost, se stvarno osjeti da je stanje lošije, da je puno manje suvremena umjetnost, prisutna u medijima.
Tako da je teže doći do publike. I u principu, zahvaljujući Zagreb Design Weeku, možemo realizirati Art Zagreb. Zbog toga jesu uvijek povezani terminski festivali, jedan, drugi da bi doslovno smanjili produkcijske troškove. Dakle, kad se uredi prostor, samo se zamijeni festival. Tako onakva tajna organizacija. Mislim, što je zapravo malo apsurdno, jer dizajn je u Hrvatskoj i nije baš toliko to je novija struka, ne? A s druge strane taj likovni imamo puno duže. Koliko, ako je taj Design Week recimo popularniji ili uspješniji, a s druge strane u Hrvatskoj koliko postoji produkt dizajna, koliko postoji tvrtki koji se bave sa proizvodnjom? Pa sa proizvodnjom jako malo. Mislim da su najjače sfere dizajna vizualne komunikacije, odnosno grafički dizajn, ono što je bio prije nakon tradicionalnom smislu, sada bi to bio UX UI dizajn, odnosno digitalne komunikacije, to su aplikacije, internet stranice, to je u velikom porastu, vezano usko za IT industriju, to je čak industrija igrica, igara, gaming industrija. Ima na primjer jedan veliki festival specijaliziran baš za to, Reboot, koji je čak napravio inačicu u Kanadi, što je stvarno uspjeh da su otišli na međunarodnu scenu. Ali dakle, poanta je da u Hrvatskoj nema industrije puno, nažalost, a onda nema niti puno potrebe za dizajnom, produkt dizajnom pogotovo. A i svijest o dizajnu, nažalost, nije dovoljno raširena da bi tvrtke masovno angažirale dizajnere, kao recimo u ostatku zapadne Europe. Tu je ta agenda Europske unije već od prije, dakle da se potiče upotreba dizajna od samoga početka stvaranja proizvoda, dakle ne naknadno, jer ljudi često razmišljaju idem napraviti neki proizvod sa tehničke strane, onda će tu doći dizajner pa će staviti boju i stavit će ambalažu nekako, ali ne. Poanta je da se od početka involvira dizajner, a sad je tu još i projekt novi evropski Bauhaus, povratak toj izvornoj ideji, dakle pristupačnog, funkcionalnog dizajna, sve prisutnog. Dakle, vjerujem da postoji perspektiva za dizajn jer nije moguć razvoj gospodarstva bez dizajna i kad čovjek razmisli iz kojih zemalja stiže najkvalitetniji dizajn, to je uvijek iz najrazvijenijih zemalja. Dakle, svi znamo za, japanski dizajn, švedski dizajn, francuski, talijanski, njemački, to su sve visoko razvijene industrijske države koje ostvaruju veliki izvoz zahvaljujući vrhunskom dizajnu. Koliko ti je teško bilo zapravo, uvijek kažemo to pokrenuti to, ali mislim koliko je Hrvatska, da li si ikad koristio ove poticaje državne za zapošljavanje ili nekakve takve mjere? Da, apsolutno. Koristili smo to, mi koristit ćemo buduće i neke fondove Europske unije, neka financiranja. U principu sve što postoji čovjek mora koristiti, to je to. I to stvarno smatram dobre stvari koje potiču razvoj gospodarstva, ali i poticanje poduzetništva i samozapošljavanja. Zahvaljujući Europskoj uniji, ti projekti sada postoje, prije toga nije bilo, prije ulaska u Europsku uniju. Ja imam od 2008. firmu, tako da imam to iskustvo recimo prije Europske unije. Dobro, i kad to usporediš? Pa 100 puta je bolje sada, naravno, i birokracija se smanjuje, koji je isto veliki problem. Sada još kad se euro uvede, bit će još jednostavnije, još će brže i jednostavnije teći poslovi iz inozemstva u Hrvatskoj, jer stvarno ima sve manje tih barijera. Dakle, to u principu što si ti rekla da radiš većinom sa stranim tvrtkama, mi nismo u toj poziciji, jer imamo evente u Hrvatskoj, ali to je područje na kojem planiramo sve više raditi, učestvovati u europskim projektima sa partnerima, uključeni smo u međunarodnu mrežu Design Weeka, World Design Weeks, koja ima sjedište u Nizozemskoj, odnosno oni su to osnovali sad i u Barceloni trenutno, ali dakle, to je jedan paneuropski projekt koji u stvari postoji globalan, ali
jezgra je u Europskoj uniji i mi smo dio te scene, ajmo reći, međunarodne europske scene, pokušavamo se što više integrirati u nju. Ti festivali imaju dnevno više tisuća posjetitelja. Mislim, nama je to u kulturi poprilično velik broj. Stvarno, koliko bude posjetitelja? Pa prije korone, recimo. Ukupno u 6 dana 20-25 tisuća posjetitelja. Mi imamo središnju lokaciju na kojoj ima 10.000 posjetitelja i još partner lokacije diljem grada, pa onda to sve skupa ispadne ta jedna brojka koja stvarno je velika. Na primjer, Vienna Design Week u Beču imao je na vrhuncu 35.000 posjetitelja. Milan, na primjer, koji je najveći na svijetu, mislim da ima nekakvih 600.000, ali oni su najveći na svijetu. Eindhoven je najveći u sjevernoj Europi, 350 recimo. I tako, to su stvarno jako velike brojke, ali opet svi znamo one svjetske izložbe na Expo, kad su još u 19. stoljeću imali milijone posjetitelja, stvarno nevjerojatno. Ali mislim, ti festivali općenito, možda čak i bilo kojeg tipa, privlače turiste, jer to je, pa privlače i građane gradova u kojima se događaju, jer su to uglavnom pop-up lokacije. Dakle, Design Week po svojoj formi okupira cijeli grad, okupira lokacije koje su inače mrtve, oživi tijekom tog perioda, tu se nešto događa, to su i partiji koji sigurno imaju najveći interes ljudi, ali su i izložbe koje vole pogledati ljudi i mjesta gdje mogu nešto kupiti, kao nekakvi koncept storovi. To je po formi slično Noći muzeja. Svi znamo da ima užasno puno posjetitelja i svi znamo da nije moguće išta vidjeti, jer je velika gužva. Dakle, to je tip posjete gdje ne ideš gledat, nego ideš proći, kao sudjelovat, na tako neki način. Tako da mi festivali dizajna imaju nekakve specijalizirane sadržaje, ajmo reći nekakve B2B za profesionalce, ali imaju i ove B2C za popularizaciju. Dakle, jednostavno je poanta da čovjek, da mi privučemo publiku da provede vrijeme tamo. Na bilo koji način. Bi bilo da se šeta po izložbama, da čita legende, da komunicira sa izlagačima, sudjeluje u radionicama za djecu, za odrasle, ostavi djecu na radionici, ode nešto drugo pogleda. Dakle, da ih izložimo dizajnu što više je moguće tokom tog kratkog perioda u nadi da će onda dalje ostati taj nekakav interes. I za suvremenu umjetnost, i za stvar, normalno, za Zagreb. Isti recept. To je. Koliko je to stresno taj posao? Rekao si da zapravo za ovaj jedan festival koji traje tjedan dana, da. Zapravo se pripremate cijelu godinu. A da, mislim da je to isto stvar karaktera. Ja ne bi odabrao nekakav drugačiji posao, jer je ovaj dosta dinamičan, isto ima uspone i padove, naravno, konstantno, ali čovjek sa vremenom stekne nekakvu sigurnost. Dakle, ja sam siguran da ćemo uspjeti, jer uvijek je to hoćemo li uspjeti, ali uspjet ćemo inače novu lokaciju i održati ovo izdanje i sljedeće, i za 5, i za 10 godina u ko zna kojim uvjetima, i pandemija, evo, na primjer 2 godine pandemije, smo imali festivale bez ikakvih problema. Dakle, kad su posjetitelji dolazili, sve je izgledalo isto koji prije. Jedne godine nije bilo države partner, recimo, nije najgora stvar. Druge godine se s COVID potvrdama ulazilo, to već je bila drama, kao zašto mi maltretiramo, jer to je sad opet nešto što je napravila država, da je prvo nametnula nama koji organiziramo festivale da mi to uvedemo, a tek su onda oni to uveli u državne institucije, u gradske institucije. Dakle, mi smo kao razbijali led, a onda je publika nas mrzila kako je to slaba procijepljenost u Hrvatskoj općenito, postoji taj negativan stav i onda smo, na primjer, izgubili dio publike. Ali smo sretni da se uopće održao festival u tim okolnostima, plus potres je tu gdje je jako puno prostora oštećeno, u Zagrebu puno muzeja zatvoreno kao posljedica, tako da
Pa poanta da čovjek sa vremenom stekne nekako samopouzdanje i sigurnost i ne znam kako će izgledati svijet za 5 godina, hoće, ne znam, padat atomske bombe sad u Ukrajini ili ne, ali ćemo mi održavati festival ako ga želimo održati, ili ne. To je to, no. Kad usporediš sebe te 2008. kad si krenuo s tim i danas, 22. Da li misliš da se je u Hrvatskoj su se stvari poboljšale i olakšale nekakvim poduzetnicima da rade? Ili si ti sa svojim iskustvom se naučio prilagoditi toj situaciji? Pa oboje. Stvarno, taj utjecaj Europske unije, ta neka standardizacija, normalizacija, debirokratizacija djeluje u pozitivnom smislu na nekakvu atmosferu poduzetničku, a i čovjek sa vremenom stiče iskustvo, pa onda se i manje živcira oko nekih stvari, nauči se nositi ili zaobići ili probiti nekakve prepreke, a uvijek ih ima i uvijek će ih biti. Ti si i u Nizozemskoj zapravo radila i rekla si da je birokracija tamo bila puno jednostavnija. Da. Čak i ti si znala nizozemski. Da, ali ne tečno i još uvijek mi je bilo lakše recimo s nizozemskom birokracijom se baviti kod otvaranja firme nego s hrvatskom. Mm-hmm. Mada opet kada uspoređujem recimo imati firmu u Nizozemskoj, imati firmu u Hrvatskoj, da je ta birokracija lakša u Nizozemskoj, mada ni u Hrvatskoj nije toliko komplicirana recimo kako je možda bila prije. Jer iz nekakvih priča od članova obitelji koji su imali svoje firme i slično, to su bile neke baš horor priče o nemogućim birokratskim zavrzlavama i slično. Čini mi se da sad stvarno je lakše, ima puno više informacija online, jednostavno je naći knjigovođu dobro koja će onda pomoći oko takvih nekih stvari. Internet je tu, Facebook grupe gdje je biti puno poduzetnika se zajedno druži, razmenjuju nekakve iskustva, tako da je puno, ja mislim, lakše doći do nekakvih informacija. Mada ono što bi rekla kao nekakav benefit recimo Hrvatske, što sam vidjela kad sam tu došla, da je manje tržište, što nekad može biti izazov, ali opet je benefit jer se puno lakše snaći na tom tržištu, puno lakše nekakve konekcije pronaći, upoznati se sa određenim ljudima i pokrenuti nekakve zajedničke projekte. Tako da bih rekla evo, da jedno i drugo ima svoje pluseve i minuse. Diplomirala si povijest umjetnosti, ali koliko ti je taj studij pomogao ili odmogao, da li da ponovno upisuješ fakultet, bili se isto to upisala? Pa vjerujem da bi. Iako kada razmišljam sada o studiju, on je jako teoretski, što naravno ima smisla, jer naravno ako se ljudi obrazuju se da rade u muzeju, ili da predaju to kasnije u nekakvoj školi. Mada kada gledam recimo isto u svojoj situaciji, naravno da upravo je to teoretsko znanje mi jako koristi i kod pripreme nekakvih članaka, videa o umjetnicima ili ako radim kampanju sa nekakvim novim gradom, već ću otprilike znati koji muzej se tamo nalazi, kakva umjetnost se nalazi u njima. Tako da definitivno bi rekla da. Međutim, osim samo tog teoretskog dijela povijesti umjetnosti, taj studij isto nudi jedno široko opće obrazovanje. I mislim da tu nekako dobijemo dobru bazu za razumjeti možda nekakve probleme s kojima se kasnije susrećemo, naravno u tom teoretskom dijelu. Mada ono što isto mislim je da u biti nas nauči učiti, pronaći prave informacije, tako da kada čovjek treba pronaći informacije za nekakav projekt, vrlo će se jednostavno snaći gdje pronaći te informacije, gdje naći članke, gdje naći literaturu i slično. Mada, opet kada gledam konkretno svoj primjer, naravno da su tu bili neki dodatni predmeti, možda engleski ili nekakve osnove ekonomije, što mislim da bi bile vrlo korisno na bilo kojem fakultetu, definitivno bi bilo od koristi. Da li si se kasnije obrazovala? Na koji način? Je li to neformalno ili si išla na nekakve vaše edukacije? Da, jako puno. I mislim da je to isto ključno, ne samo kad čovjek ima svoj posao, kad je poduzetnik, nego bilo kako napredovati u svojoj struci i razvijeti dalje svoj posao. Jako puno sam išla na nekakve neformalne tečajeve, recimo na radionice pisanja, zatim na radionice marketinga, baš biznisa. Jako puno sam išla na konferencije po Europi, upravo o turizmu, čitala literaturu i na taj način imam osjećaj da stalno, jednostavno da čovjek ne može stati ako želi biti prisutan i nekako biti u toku sa svime što se mijenja u današnjem svijetu, pogotovo s tehnologijom, sa nekim novim trendovima, da stalno treba upravo to pohađati nekakve konferencije ili edukacije, a također imati i dobre mentore.
tako da recimo upravo tih mentora nekako naučiti stvari koje nam možda nedostaju. Znači, ponovno bi se dala u poduzetničke vode. Pa mislim da, definitivno. Da li možeš živjeti od svog posla? Da. Iako to pitanje nisam se razmišljala, biti često razmišljam o tome koliko biti čovjek može živjeti od nekog svog posla. Stvari kod mene što se tiče recimo te financijske situacije isto ide, kao što sam rekla, s poslovanjem gore dolje. Međutim, isto kada čovjek nekako ima bolji mjesec, onda naravno stavit će novce sa stranu za nekakav lošiji mjesec. Ja još uvijek jako puno tog novca prihoda koji zaradim ulažem natrag u svoj posao, međutim mogu sebi isplatiti plaću, mogu isplatiti plaću osobi koja radi za mene, tako da u tom smislu bi rekla da mogu živjeti od svog posla. Da, zanimljivo je, ti imaš i suradnju sa Filozofskim fakultetom u Rijeci i studenti povijesti umjetnosti kod tebe mogu ići na praksu. Da, od prošle godine smo potpisala sam ugovor sa bazom sveučilišta u Rijeci, njihovom stručnom bazom, i unutar nje Culture Tourist ponuđen studentima kao mjesto na koje mogu doći ili na praksu ili odraditi nekakav projekt zajednički i slično. I mislim da je to isto ključno upravo za studente povijesti umjetnosti, da dobiju praksu, da dobiju nekakvo iskustvo rada, da upravo mogu doći ne samo u neki muzej ili kulturnu instituciju, nego da mogu doći u nekakvu privatnu firmu i vidjeti kako izgleda rad na tome mjestu, da nauče kako izgleda jedan projekt, kako se na njemu radi, jer mislim da je to vrlo često problem. Da kada se pokušavaju zaposliti, da onda se traži nekakvo iskustvo od njih. Ako su se fokusirali samo na fakultet, neće imati to iskustvo. Opet s druge strane mogu vidjeti isto da li im je zanimljiv takav način rada, da li im je zanimljiv taj posao i gdje se vide možda u budućnosti. I to su studenti kojih godina? Većinom diplomskog studija. Da, diplomski studij. I što onda rade kod tebe? Znači, do sad, budući da je bila korona, prošle godine smo krenuli, smo imali online praksu i radili su, znači, upravo većinom na tom poslu content creatora, tvorca sadržaja, gdje su pisali članke, radili objave za društvene mreže. Međutim, također smo radili na nekim zajedničkim projektima, jedne izložbe na Otvorenom, koja nam je još uvijek projekt koji je u pripremi. Istraživanje smo radili zajedno i na taj način više, recimo, pristupili tom dijelu kulturnog turizma i projekata unutar kulturnog turizma. Daniel, kod tebe isto mogu povjesničari umjetnosti i mlađe generacije naći nekakav kad imate festival? Imamo festival sad zadnje 2 godine u 9. mjesecu, opet će biti u 9. i par mjeseci prije festivala imamo i potrebu za studentima koji bi bili na praksi, koji bi volontirali, isto u principu na stvaranju sadržaja, na kontaktima sa izlagačima. Mi imamo par stotina izlagača, pa onda od njih prikupljamo informacije u smislu fotografija, tekstova koje nastavljamo na društvene mreže, na internet stranicu, za komunikaciju sa medijima, za samu produkciju u smislu uređenja lokacije, pripreme izložbi i tako. Dakle, mislim da mogu steći jedno dobro iskustvo ovako komprimirano u kratkom vremenu, kako izgleda pripremanje jednog festivala, jedne izložbe. Ja bi, na primjer, volio, sam imao to iskustvo na početku, ono što sam spomenuo, kada sam još na faksu u Klovićevim dvorima radio kao student studentske poslove, i to mi je stvarno jako puno pomoglo i tamo sam naučio te nekakve osnove koje sam onda kasnije primijenio, ali bi volio da sam imao i više iskustva na tom području. Povijest umjetnosti svi smo upisali zato što smo to volili, nikad nismo išli za tim da ćemo zaraditi jako puno sa tim poslom. Čak puno povjesničara umjetnosti u nekoj historiografiji su bili freelanceri. Čak puno, čak i Lelja Dobronić, čini mi se, puno njih nije bilo zaposleno u nekakvim institucijama. Može se raditi i živjeti od tog posla na neki drugi način. Mi smo napravili malo istraživanje, dakle, u Hrvatskoj imamo sad 4-5 studija povijesti umjetnosti. Kad smo Daniel i ja studirali, bila su 2. Dakle, imamo Zagreb koji je najveći i najstariji, Zadar, Rijeka, Split i sad je i Osijek gdje studiraju povjesničari umjetnosti. I po nekakvim njihovim podacima do diplomski studij, to je sad Bolonja, završi nekakvih 80-90 studenata i isto toliko, dakle, još imamo
90 na diplomskom studiju. Hrvatski zavod za zapošljavanje ima sad, kažu, 80 nezaposlenih povjesničara umjetnosti, iako ta njihova statistika, ja sam bila na burzi, uvijek ta povijest umjetnosti, kao što ste vi, jeste, je li to umjetnost ili je to povijest, kao šta je to, jel da? Da, nevjerojatno, nije nova struka, a ono... I zapravo nije tako strašno. A koliko se traži povjesničar umjetnosti na burzi rada? Niti jedan. To je bilo recimo jučer. Što biste vi poručili našim mladim kolegama koji završavaju sad studij, koji što da rade? Da traže posao u javnom sektoru kojeg zapravo nema, jer je to zapravo ograničen broj radnih mjesta. Što biste im vi rekli? Da se upuštaju u nekakvu ovu, što je najvažnije u tome svemu? U iskustvu pronalaženja sam svog posla. Pa ja mislim da je važno na bilo kojem području i u bilo kojim godinama, pogotovo kod mladih ljudi, pokazati inicijativu i volju. I šta god da se napravi, ako je napravljeno dobro, neko će to primijetiti jer nekom treba osoba koja je tako nešto napravila. Dakle, to si ti spominjala prije, dakle, nekakav blog, dakle, da se ono započne sa pisanjem bloga. On nije nikakva investicija, ok, ali čovjek stječe nekakva znanja i vještine koje može onda kasnije neko iskoristiti za posao. Dakle, neko vidi nekoga ko dobro piše i ok, angažira ga za neki posao, za projekt, za zaposlenje, za šta god. No. Dakle, šta god da čovjek pokrene, bitno je da radi dobro, kvalitetno, pouzdano, da se ne štedi, da ne ide sad sa figom u džepu, otprilike. A to je onda vjerojatno, mislim, sigurno je i pametno odabrati područje koje te zanima, jer možeš dati najviše od sebe. Jer onda si i ti unutra uključen, imaš taj nekakav entuzijazam i sa srcem i dušom si u projektu. I to se ono nagrađuje. Stvarno se nagrađuje, neko će to primijetiti, nešto će se tu dogoditi, neki kontakti, veze, mreža, nešto će se tu dogoditi sigurno. A sa financijske strane, dakle, to sad opet ti neki poticaj, Europska unija, otvaranje obrta ili šta god. To se i mijenja često i ta neka zapošljavanja i tako da to se treba u principu istraživati i pratiti. Mogućnosti ima i u Hrvatskoj i u svijetu i za praksu i za pokretanje poslova. Uvijek fali ljudi koji žele raditi i koji rade dobro. Stvarno uvijek fali, na bilo kojem području. Te imaš ti neki. Da, apsolutno bi se složila s tim i mislim da je recimo praksa izuzetno bitna. Baš tijekom fakulteta mislim da se jako puno studenata zakopa u knjige i u knjižnicu i samo uči i radi na tome. Međutim, koliko god je bitno učiti i pripremati ispite, toliko je bitno i steći nekakvo iskustvo. Tako da ako je moguće recimo u muzejima probati se spojiti, raditi nekakva vodstva. Mislim da je to recimo odličan početak ulaska u struku, pisanja, baš to za razne portale, za muzeje. Svi u današnjem vrijeme trebamo nekakve online sadržaje i to je nešto što je biti već zadnjih 10 godina samo raste ta industrija i treba ljudi koji znaju kvalitetan članak napisati. Ako nešto nauči studij povijesti umjetnosti studente, to je pisati dobre članke. Tako da recimo u tom smjeru krenuti. Također ono što je nekakav benefit današnjeg doba je da je svijet jako otvoren, osobito Europska unija, mi smo dio nje i iskoristiti upravo te nekakve veze koje se mogu vrlo jednostavno ostvarivati danas. Tako da čak se povezati s kolegama izvana, ići na neke festivale na Erasmus, dobiti takva nekakva iskustva, jer što više tih nekakvih mogućnosti koje si otvore će u biti voditi do tog zaposlenja jednog dana. A u slučaju da žele stvarno krenuti tim poduzetničkim smjerom, to je isto, mislim da je samo nebo granica. Ako je čovjek pun volje, entuzijazma, što si ti isto spomenuo, uvijek se traže ljudi koji žele raditi i koji dobro rade i kada se prepozna taj entuzijazam, to je ono što traže i potencijalni partneri i poslodavci. Tako da, apsolutno, recimo, samo u tom smjeru ići. Evo, na primjer, ono što ja vidim kao problem u Hrvatskoj od uvijek, da ljudi, na primjer, ne idu na izložbe, ne idu na otvorenje izložbi, ne komuniciraju međusobno, ne stvaraju tu mrežu kontakata. To je smiješno u principu, jer ti kontakti su sve. Mi, na primjer, organiziramo
predavanja, ali isto, mislim, to sad nije sad samo za Hrvatsku vezano, čuli smo takva iskustva iz svijeta, dakle, predavanja na kojima ima jako malo publike, a predavači su izvrsni i jako su otvoreni, neposredni, komunikativni i čovjek može, na primjer, jako jednostavno upoznati ljude koji mu mogu promijeniti život u smislu prenošenja iskustva, otvaranja nekih vrata. Nije sad uvijek odmah zapošljavanje i odmah nekakav honorar u pitanju, ali čisto komunikacija, izgradnja mreže kontakata. Kontakti su sve. Kontakti su stvarno sve, a neko će s vama imati kontakt ako ste kvalitetni, pouzdani, znate šta radite, imate nekakva znanja i vještine. Jednostavno ako ste iskreni, to je to. Ne? A to ja mislim općenito kod nas fali ta nekakva kultura stvaranja kontakata. To je ono što, na primjer, u Americi jako rašireno, da je sve odmah na prvu loptu, mu 3 koraka se sve može riješiti. No. Ovdje je to dosta začahureno, skriveno, komplicirano i namjerno, naravno, to mistificira i... Tak, to ima vezi samo birokracijom, što smo prije razgovarali. Tak, sve je komplicirano, uglavnom. Mislim, život može biti jednostavan. Dobro. Ako se mogu na to nadovezati samo, kad sam ja recimo preselila u Nizozemsku, onda sam čitala neko istraživanje da tamo 95% poslova se dobiva preko kontakata. Tako da to, i to nije veza u onom smislu hrvatskom veze, da ti neki prijatelj sredi posao, nego upravo to, profesionalni kontakti. Znači, ako ste s nekim bili na fakultetu, ta osoba vas zna kao profesionalca, kao ugodnu osobu, jer naravno kada radimo s nekim, nije nam bitno samo da je taj čovjek profesionalac, želite s nekim s kim ćete sjediti 8 sati, da vam bude ugodno s tom osobom, naravno, da neko nekog se možete pouzdati i ta osoba će naravno dobiti posao. Tako da mislim da se ti kontakti grade od one prve kave na fakultetu. Znači, još sam rekla, ne se samo zabiti u knjige, uz to ti će odraditi praksu i onda na kavu poslije s kolegama, jer to je te nekakva grupa ljudi oko nas s kojom ćemo onda raditi, svi će se oni zaposliti isto na nekakvim funkcijama unutar struke, vjerojatno, i s njima ćete surađivati, tako da naravno, ako želite ostvariti nekakvu suradnju onda sa muzejem, napraviti nekakvu lijepu kulturno-turističku priču, ako je tamo vaš kolega koji vas pozna, puno lakše će biti stupiti u kontakt. Tako da u tom smislu mislim da je to izuzetno bitno. Da. Pozivamo naše mlađe kolege koji su uvijek, i mi smo isto u vrijeme studija, uvijek smo imali neki strah prema tim autoritetima. Nemojte imati, dakle, stvarno, kad imamo nekakva događanja, kad imamo nekakva zajednička putovanja, dođite i upoznajte te svoje starije kolege. Nevjerojatno je koliko su zapravo te sudbine vrlo slične. Nije se puno promijenilo od prije 60 godina i sada. Zapravo je to sve manje više slično, a zapravo je taj razmjena iskustva je dragocjena, ne? I pratite nas i dalje. Sad je raspisan natječaj Europske unije Kreativna Europa, ima Horizon koji je puno kompetitivniji, ali bilo bi dobro da se hrvatske institucije umrežavaju, da se ne natječemo međusobno još, nego da se zapravo na nacionalnoj razini ujedine nekakve institucije, pa se onda natječu i sa ostalim zemljama. Hvala lijepo što ste došli. Hvala na pozivu. Da, ako će kolege imati ikakva pitanja, mogu vam se javiti, recite gdje. Da, pa web stranica www.culturetourist.com, tamo su moji kontakt podaci i nekakva, ja sam uvijek otvorena za studente, za mlađe kolege i uvijek pokušavam naći nekakav zajednički projekt na kojem možemo raditi, tako da apsolutno uvijek se mogu javiti. Nama također, stranica je Skuderija Zagreb i na društvenim mrežama i website, isto tako i Zagreb Design Week i Art Zagreb, naravno. Dobro, super, hvala lijepo. Hvala što ste došli. Super. Martina, jako lijepa inicijativa, čestitam društvu i tebi. Jel da? Mislim da je važno to. Treba razgovarati. I na vođenju ovoga i jako mi je drago da sam upoznao ovog mladog gospodina, budući da mladu damu poznam više 10 godina. Ja ne kažem da je moja učenica bila nekoć na Rijeci i drugu diplomu je kod mene pisala. I jako sam ponosan na nju.
Ali sjajno... Ono što gospodin priča, postoću konačan. Ali super je to da je jedino odsjek u Rijeci je zapravo, imate nekakve ugovore sa... Da, čini mi se da jako puno inicijative pokreću. Da, baš to je studente. super. Znači, to je novi odsjek koji je osnovan 2001. godine sa ljudima koji su se krvavo borili da se ta odsjek uopće ostvari. Ima jednu uzlasnu potanju, sada više ima malo blago i silazno, to se momentalno događa svugdje u humanistici. I dok je bilo financijski moguće, a to je do recimo kraja prvog desetljeća ovog stoljeća, odsjek u Rijeci je stvarno radio čuda. Upravo ovo što si ti spomenuo.